glazbu mnogi se problemi brišu. Još davno izjavio je to John Lennon. Zanimanje DJ-a postalo je sve popularnije u Hrvatskoj. U proljeće je pokrenuta i akademija, a već se okupio i drugi naraštaj polaznika. Ovako to rade majstori. Njihov posao, pomalo zbunjeno, ali s velikom radoznalošću, prati 67 polaznika druge generacije Akademije za disc jockeye. Od 30 sati rada imamo dakle osnove miksanja na CD playerima, osnove miksanja na gramofonima, učimo osnove opremi, učimo o povesti plesne glazbe, kakvu glazbu DJ treba puštati, kako prilagoditi sve do skupa, kojim odabirom, odnosno redoslijedom te pjesme pustiti. Jednostavno jedan kratki tečaj iz kojeg se zapravo može jako puno naučiti i DJ-ima to može biti odskočna daska velika za dalje. Učit će se o gotovo svim vrstama plesne glazbe. Od hip-hopa, R&B-a, house-a, jazz house-a, techna, dakle svih podvrsta raznoraznih, ali vezano uz elektronsku glazbu. No da bi se ta glazba mogla uspješno producirati, treba savladati i vrlo zahtjevnu tehniku. Prema njoj se, kažu DJ, treba znati odnositi, znati kako ona funkcionira, te ju s mnogo pažnje održavati. Tu je mikseta koja je osnova, srce svega, gdje su svi ostali uređaji spojeni, CD playeri koji se danas koriste sve više i više i naravno nezamjenjivi gramofoni. Tu su i neizostavne slušalice i mikrofon. Kako se sve to koristi, mladi će naučiti od renomiranih hrvatskih DJ-a, ujedno i predavača na akademiji. Pa odlično je raditi s mladim ljudima, puni su entuzijazma, spremni su za ovaj posao, ni ne znaju što ih očekuje, naporan rad, ali puni su elana za nova znanja, usvajanje novih tehnika, disc-jokejskih, naravno i glazbenih. I odlično je. Nas oni isto pune energijom. No iako za posao DJ-a treba puno ljubavi prema glazbi, strpljenje, prikupljanje iskustava starijih, spremno za rad noću te fizička sprema, mladi su svjesni da je DJ čovjek broj jedan u disco klubu. Klubovi su kao ono vrhunac izlaska i sad naravno ko je faca u disco klubu, disc jockey. Onaj koji stoji za pultom, to je kralj. Taj je ono, svi plešu kako on svira. A kako su vas dečki prihvatili u tom poslu? Pa, jako dobro. Prije svega mislim da DJ treba biti dobar animator, psiholog, da mora znati šta većina želi, da im mora zabaviti i tako da ljudi dolaze. Normalno sprijatelji se s ljudima i onda normalno svi vas znaju i to je to. Za neke ovo prvi susret s poslom DJ-a, neki su pak već iskusni u tim vodama, dok su treći bili prva generacija akademije održane u proljeće. Jako sam zadovoljna zato što je ispunila baš sva moja očekivanja. Upoznala sam ono što me zanimalo, znači osnove DJ posla. Super je posao, stvarno super je kad vidite da su svi ljudi ono sretni i da plešu. Super. Imali tu prilike i za nova poznanstva? Naravno. Prvenstveno me ponukalo to što želim proširiti zapravo svoje znanje, prvenstveno recimo na području R&B glazbe i tako nekih drugih, recimo kao što je i trance. A svoje znanje o glazbi trebali bi upotpuniti osnovnoškolci i srednjoškolci već iduće godine, jer želja je organizatora akademije uvesti je u škole kao izvannastavni predmet. Hoće li to uspjeti i ostvariti, sada samo ovisi o resornom ministarstvu i njihovoj dobroj volji, koje sigurno neće manjkati školarcima.